Pozdrav dragi moji pratioci, dobro mi došli u moj novi video. Evo ovdje sam pripremila danas jedno starinsko jelo da vam pokažem kako se pravi. Ovdje imam jedan kokošji batak i njega ćemo skuhati. Dodat ću vode. A ovdje imam bungur ili bulgur, kako neki kaže, kako se u kojem kraju kaže. Bulgur ću da zalijem prokuhanom vodom. Vode se doda da pokrije ovu smjesu i poslije se dodaje, kako se kuha, ako voda uvrije, onda se dodaje još vode dok se ne skuha. Dodat ću još neke sastojke, to je ja nešto isprobavam, pa na kraju ću vam reći da li je ukusno ili ne. Vidimo se za kratko vrijeme. Evo, dragi moji pratioci, bungur se skuhao. Evo, onda sam ga preprala s vodom. Također i batak se skuhao. Ja sam ga ovdje dobro isitnila. Ovdje je ostalo voda. I ja sam u vodu dodala luk, bijeli i crveni. To je nešto novo što sam vam rekla i što sam ja željela da probam. Sad ćemo dodati suhog začina. Dodat ćemo bungur u ovo. Bungur sam osolila kad se kuhao. Sada ćemo meso da vratimo u bungur. Meso se može koje hoćete, također i količina koju pravite. Može se staviti. Sad ću još malo da vratimo ovo na šparet. I to je to. Ako vam se sviđa, napravite, probajte. Hvala vam svima što me pratite. Pratite i dalje ako vam se sviđa. Komentarišite. I to je to za ovaj video. Želim vam sve najbolje. Širite ljubav. Ćao. Njami, zdravo i ukusno.